okupili smo se ovdje pred Vrhovnim sudom po tko zna koji puta da još jedno ukažemo na činjenice i argumente pred odlučujuću sjednicu Vrhovnog suda na kojoj će se odlučivati o sudbini 55.000 hrvatskih obitelji sa konvertiranim kreditima i njihovim pravima. Prije nego pozovem druge da prijeđu na meritum stvari i uzmu riječ, želim se i sam predstaviti. Ja sam Vlado Iljkić, volonter udruge Franak, dolazim iz Vukovara. A moja poruka bi bila da se suci Vrhovnog suda sjete svih prisega koje su do sada dali, da sada imaju priliku suditi pošteno i tako postati najčasnija institucija u povijesti hrvatskog naroda i države, priliku koju su mnogi propustili. Sada pozivam Gorana Aleksića da uzme riječ. Bravo, Vlado! Vlado ne dolazi samo iz Vukovara, Vlado je i hrvatski branitelj, vukovarski branitelj, prema tome on je branitelj, bio u ratu, a branitelj je i u miru i nažalost moramo braniti Hrvatsku i u miru. Evo, Vrhovni sud nažalost nije odlučio 13.12. kada je rekao da će odlučiti, prebacio je sjednicu na 19.12. i na kraju zbog smrtnog slučaja člana uže obitelji jednog od sudaca, sjednica građanskog odjela na kojem će se odlučivati o našim pravima bit će sutra. Ovom prilikom izražavam sućut sucu Vrhovnog suda koji je ostao bez članice uže obitelji. Žao nam je da se to dogodilo, ali ipak je to opravdano da se sjednica održi sutra. Dakle, mikrofoni su pali. Mikrofoni padaju od hladnoće. E, dobro. Dakle, sutra na sjednici građanskog odjela Vrhovnog suda Republike Hrvatske, točno 8 sati počinje ta sjednica, građanski odjel mora zauzeti pravno shvaćanje o pitanju koje glasi jesu li potrošači s kreditima koji su konvertirani izgubili pravo na potraživanje iz temeljnog CHF ugovora na temelju ništetnih ugovornih odredaba iz tog ugovora ili i dalje imaju pravo potraživati ono što im pripada na temelju ništetnih ugovornih odredaba iz temeljnog CHF ugovora. Ovim putem pozivam predsjednika građanskog odjela Vrhovnog suda Damira Kontreca, zatim suce i sutkinje građanskog odjela Goranku Barač-Ručević, Željka Glušića, Ljiljanu Hrastinski-Jurčec, Gordanu Jalšovečki, Jadranka Juga, Dražena Jakovinu, Dragana Katića, Viktoriju Lovrić, Mirjanu Magud, Branka Medančića, Darka Milkovića, Željka Pajalića, Marinu Paolić, Slavka Pavkovića, Igora Perušića, Antu Perkušića, Đuru Sesu, Renatu Šantek, Željka Šarića, Ivana Vučemila i Jasenku Žapčić da budu moralni pobjednici, da budu suci i konačno da budu, da sude u skladu s hrvatskim pravom i pravom EU-a. A to će biti samo onda ako budu sudili u skladu s presudama suda Europske unije i ako u skladu s tim presudama donesu pravno shvaćanje na temelju kojih potrošači s konverzijama imaju pravo na punu restituciju. U suprotnom, suci građanskog odjela Vrhovnog suda omogućit će bankama da zadrže 3 milijarde eura opljačkanog novca hrvatskih potrošača. Taj novac je, to su zajedno preplaćene kamate, preplaćeni tečaj i zatezne kamate. Taj novac su banke, lopovi, perfidno opljačkale hrvatskim potrošačima, ugovarajući ništetne ugovorne odredbe u valutnoj klauzuli CHF i u promjenjivoj kamatnoj stopi koja se mijenja odlukom banke. Nažalost, suci nemaju ujednačeno mišljenje o tom slučaju, a prije svega mi iz udruge Franak imamo sumnju da je glavni kolovođa koji zastupa prava banaka u stvari bivši predsjednik Vrhovnog suda Đuro Sesa. Naime, sjetimo se da je on taj koji je omogućio da se provede ogledni postupak s pravnim pitanjem kojeg nema u tužbama potrošača. Dakle, 20.000 tužbi je pokrenuto zbog konvertiranih kredita i u tim tužbama ne postoji pravno pitanje valjanosti konverzije. Međutim, bivši predsjednik Vrhovnog suda omogućio da se oglednim postupkom odgovara na pitanje kojeg nema u tužbama, a to je pitanje valjanosti konverzije.
nakon što je ogledni postupak završio, nakon što je odlučeno da je konverzija valjana, taj predsjednik Vrhovnog suda, tadašnji predsjednik Vrhovnog suda, Đuro Sessa, u intervjuu za Jutarnji list rekao je kako potrošači s konverzijama više ne bi imali nikakva prava, osim u slučaju ako konverzija nije provedena po zakonu. Time je on direktno stao na stranu banaka i mi zato opravdano sumnjamo da on i sada na neki način lobira za prava Hrvatske udruge banaka, za pravo koje nije nigdje zapisano, za pravo koje ne postoji niti u Zakonu o obveznim odnosima, niti u Zakonu o zaštiti potrošača, niti u pravu EU. Međutim, nadamo se da bi ipak na kraju i taj sudac mogao shvatiti da nije u pravu i da bi mogao ipak dati svoj glas za prava potrošača. Predsjednik, sadašnji predsjednik Vrhovnog suda, Radovan Dobronić, već je više puta javno istupio prije nego što je postao predsjednikom Vrhovnog suda, da potrošači s konverzijama imaju pravo na punu restituciju, da pače, on je javno izrekao jedno mišljenje kojeg se mi držimo kao pijan plota, da su CHF ugovori ugovoreni s nepoštenom valutom i nepoštenom kamatnom stopom, ništetni u cijelosti. Dakle, to je stav sadašnjeg predsjednika Vrhovnog suda, koji, nažalost, ne mora biti poštovan kod ostalih članova Vrhovnog suda. Poručujemo s ovog mjesta sutkinjama i sucima, ili ćete biti pravnici, suci i moralni pobjednici odlučujući u korist potrošača, ili ćete odlučujući u korist banaka biti sve suprotno tome. Morate izabrati hoćete li služiti pravu, pravdi i opljačkanim građanima, ili ćete služiti bankama, lopovima. Na vama je sutra da odlučite o tome. Može?